Još jednom pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Ovdje je Mirjana. Sretna vam nova godina, svima vama. I evo prvog videa u novoj 2021. godini. Ok, danas ću vam pričati o Miltoniopsis orhideji. Generalno o uvjetima uzgoja, presađivanju i održavanju. Dakle, ovo nije Miltonija, nego Miltoniopsis. Od svih orhideja na tržištu ova je ipak nešto zahtjevnija orhideja nego druge, jer zahtijeva neku posebniju pažnju kad dođe u vaš dom. I svi ti faktori utječu na njezin uspješan uzgoj. I zato imaju posebne potrebe kad dođe u vaš dom. A to mislim na samo prvo presađivanje, jer to im je jedina šansa za oporavak. Miltonija cvijeta obično u proljeće i jesen i svrstava se u hladnije rastuće orhideje, a to znači da vole nešto nižu temperaturu i dosta vlage. One jesu epifiti, a to znači da vole zrak u posudi, ali i zato dosta vlage. Iskreno, do sada nisam imala baš uspjeha sa njihovim uzgojem i mislim da sam izgubila jedno 2 do 3 Miltoniopsis orhideje. Doista sam sve pokušala, ali jednostavno nisu uspjele. Ali hej, iz grešaka se učimo. Osobno meni se Sphagnum mahovina kao supstrat najbolje pokazala, jer kod mene su ljeta zaista veoma topla i sa mahovinom mogu joj dati dovoljno vlage, ali opet trebate znati kako koristiti mahovinu. Imam jedan video pa bi bilo dobro prije pogledati i vidjeti kako se pravilno koristi Sphagnum mahovina. Što se tiče zalijevanja, treba paziti da je Miltoniopsis stalno vlažna i ne dopustiti da se korijen totalno prosuši, jer to je opet stres za orhideju. Znači, pobrinite se da ne zaboravite je zaliti, to jest potopiti jedan dio posudice u kišnicu. Isto je tako sa prihranom. Ja dodajem svako 3. zalijevanje i to stavljam obavezno pola od preporučene doze. Primjer, na 1 litru preporuka je 10 ml, a ja stavljam 5 ml prihrane. Što se tiče svjetla, čuvajte je na svjetlom mjestu, ali ne na direktnom suncu. I to obavezno u kući, nikako vani. Temperatura što niža po mogućnosti. Naravno, ljeti možete koristiti ventilator, ovlaživač prostora ako ga imate, jer može pomoći u ljetnom razdoblju. Ali nikako nije dobro u ljetnim mjesecima zaboraviti zaliti orhideju. I prvo što će vas vjerovatno privući kod kupnje su njezini prekrasni cvjetovi koji imaju tako divan miris. I tada jednostavno zaboravimo pogledati ono najbitnije, samo stanje cijele orhideje, a to su bulbe, kako izgledaju i koliko ih ima. Kod odabire orhideje Miltoniopsis bitno je da su joj bulbe ok, to jest da nisu smežurane. A bilo bi dobro da ima više bulbi od jedne, jer iskustva znam da im je korijen u većini slučajeva istrunuo radi nepravilne njege u vrtnim centrima. Ova orhideja Miltoniopsis ima dosta osjetljiv korijen i što više ima dobrih bulbi, tada imamo više šanse da nam orhideja opstane.
Zato želim proći sa vama ove prve korake presađivanja jer mislim da je to ključni faktor za dobar uzgoj. I imam već jednu Miltoniopsis koja super napreduje, pustila je korijenčiće, tako da vam mogu savjetovati što i kako iz vlastitog iskustva. Ukoliko imate već Miltoniopsis orhideju, bilo bi mi drago da podijelite svoja vlastita iskustva dolje u komentarima. Pa krenimo sa pitanjem. Kada treba presaditi Miltoniopsis? Odgovor je što je prije moguće. Jer orhideje koje sam kupila uglavnom su imale loš supstrat i strunuo korijen i problem sa pužićima koji su se nalazili u samom supstratu. Ako imate Miltoniopsis koja je u cvatu i dobre glatke bulbe, pustite je da procvjeta i uživajte malo u njima. Ali ako vidite da su bulbe smežurane i da je sama orhideja klimava, moj savjet je bolje je presadite što prije. Jer je korijen vjerovatno u lošem stanju. Znamo da cvjetovi mogu biti i dalje lijepi, što ne znači da je orhideja u tip-top stanju. Sve orhideje prolaze kroz taj transplantacijski šok. Miltoniopsis još više. Plus ako ima cvjetove, a loš korijen, to više crpi energiju od same orhideje i usporava oporavak. Moja Miltoniopsis je kupljena ovako, sa već uvelim cvjetovima i to na sniženju. Cvjetna grana joj se osušila i ja jednostavno je mogu sada odrezati. I ne zaboravite prije sterilizirati škarice sa alkoholom ili plamenom. Ne savjetujem da sterilizirate sa hidrogenom jer on ne ubija sve, to jest ne sterilizira 100% sve. Nakon rezanja idemo presaditi Miltoniopsis orhideju. I ja ću početi sa presađivanjem svoje Miltoniopsis orhideje. Posuda je prilično teška i ja ću je uhvatiti za samu bazu i lagano izvući iz njezine posude. Ovaj supstrat koji vidim je ne da je vlažan, nego je mokar, što nije dobro. Nažalost, u svim tim centrima doista ne znaju kako održavati takvu vrstu orhideja i jednostavno ih toliko potope sa vodom i drže tako i jednostavno korijen nema šanse i počinje trunuti. Lagano ću odstraniti svu ovu zemlju. Evo, ovo je doista humus, nikako neka specijalna zemlja za orhideju. Ovdje vidim čak ima i nešto spagnu mahovine. Evo, pri odabiru sam gledala da je bulba glatka, ne smežurana i da ima još jednu mladicu. Ovdje je nešto spagnu mahovine i ja ću sada ovo dobro oprati pod mlazom vode. I evo je, ja sam je očistila, znači škarice ću sterilizirati sa 70% alkoholom. Možete i plamenom, samo morate biti pažljivi kako se ne bi opekli. Nikako 3% hidrogen zato što on ne ubija sve 100%. Evo, vidi se korijen, koliko ga ima i kako ćemo znati da li je korijen ok ili ne. Jednostavno uzmite u ruke i lagano pritisnite i povucite.
Evo ovako, znači pritisnite i kad lagano povučete, korijen se skida i ostaje končić. Znači na opip. I evo ovdje će biti dosta posla, ja ću početi sa odstranjivanjem trulog korijena. Ovdje će trebati dosta strpljenja. I evo što je ostalo od korijena. Nešto je zaista upitno, ali morala sam pustiti kako bi orhideja bila nešto stabilnija u svojoj posudi, ali dobro je to što ova mladica je pustila svoj korijen i tako da ima šanse za oporavak. Sada ću uzeti 3% hidrogen i dobro pošpricati po korijenu i pogotovo između bulbi kako bi eliminirala slučajno da ne ostanu sitna mala jajašca od puževa. Ovdje sam pripremila posudu sa rupicama i spaknu mahovinu. Orhideju ću postaviti ovako, ovo je starija bulba i ova mlađa bulba ide od naprijed prema smjeru rasta. Uzet ću jednu količinu spaknu mahovine, staviti na samo dno da bude sve lagano flafasto. Imam jedan video kako se koristi spaknu mahovina, stavit ću vam link gore desno. Uzet ću orhideju, evo ovako ću je položiti i počet ću sa punjenjem mahovine. Znači sve oko nje treba biti lagano, flafasto i da bude zraka oko same orhideje. Onaj korijen koji sam pustila, on će koliko toliko držati stabilno samu orhideju u njezinoj posudi. Znači sve lagano oko orhideje. I ovdje ću staviti na sami vrh jedan gornji sloj borove kore kako bi držala vlagu samoj orhideji i kako se ne bi prebrzo sušila. Mahovina koju sam stavila je vlažna, nije mokra. I kako ću zalijevati ovu orhideju? Jednostavno tako da ću 1/3 posude uroniti samo u kišnicu. Znači 1/3, 10 sekundi u kišnici, pustiti, izvaditi da se procijedi i tako je pustiti i ona će povući vlagu od dolje prema gore i tako će biti sva mahovina vlažna. Ukoliko imate svoju Miltoniopsis orhideju, stavite u komentarima. Evo ja sam stavila njezinu karticu čisto da znam kada sam je presadila. Da, ako imate Miltoniopsis, stavite dolje u komentarima kako vam napreduje, kakve imate iskustva sa njom. Kao što vidite, ovdje je bilo sve lagano, flafasto i ja se nadam brzom oporavku. Ukoliko vam se svidio video, stavite like, ako nije stavite dislike. Ako ste novi na kanalu, ja postam 1 do 2 puta tjedno, pa bilo bi mi drago da se pretplatite na moj kanal. I dragi moji, to bi bilo sve za danas. Nadam se da vam je video bio zanimljiv. Evo, još jednom ja vam želim lijep pozdrav.